Snijeg, led pa još i bura, može li hladnije. Temperatura zraka sad je negdje oko minus 1, a uz buru koja puše osjet hladnoće i minus je 15. Da je ledeno doba, uvijek bi bilo ovako. Teško nama, teško ribama u moru. Nenavikli i proteklih je dana na Pagu i druge duž obale, riba isplivala na suho. Ali neki su stanovnici mora ipak došli na svoje. Škampi i oslići, bića iz ledenog doba. Umjesto suncem, uvala Telašćica na Dugom otoku okupana je snijegom. Ovakvi prizori rijetko se pamte u klimatskom raju na kakvog smo navikli, na sve strane snježna brda. Evo, upravo smo sad ja i moja ekipa stigli jednim dijelom autom, ali se ne može dogovoriti, na najviši vrh parka prirode Telašćica, Grpašćak. Tu je negdje oko 40 cm snijega. Velike zapuhe, čak do jednog metra. Zabjerili se i kajići, na more ne izlaze. Riba nek pričeka koji stupanj više. Ali poigrala se i priroda, pa ribu dovela na kopno. Temperatura mora u proteklim je mjesecima bila iznad prosječne. Zahladilo na naglo, pa temperaturu od 14-15 spustilo na 7-8. Puno je tih faktora, evo ta niska temperatura, jaka bura, to koja valja to more, i čak i neki problemi, ta plitkoća mora. Jer plitkoća mora tako je dobro, da je dublje more, onda je to manji problem, onda riba nađe svoje stanište u dubini, ovako nije mogla naći u dubini, tu se zatekla i došlo je do ovih problema. Ne do problema, nego došlo je do ovoga izbacivanja ribe na morske žale. Lučano Pavin na moru je, kaže, gotovo 6 desetljeća. Ovakve zime prisjeća ga 1956. A u takvim zimama malo se lovi. Ni ribe ne vole hladnoću. Ne podnose. One su sad u hibernaciji. Miruju, čak se ne hranu. Skroz ono lagano se ponašaju mirno. Recimo na tunju sad ti ne moraš uvati. Čak i u dubini kad loviš, moraš staviti mekšu ješku. A najmračnije je, kažu, prije svitanja. Nije uvijek baš sve tako bijelo kao što izgleda. Naime, ledeno nam doba koje je poharalo Jadran, kad popusti, pokazat će i svoju dobru stranu. Sjeverni dio našeg Jadrana plitak je i hladniji, južni duboki topliji. Zahvaljujući tome, zimi se voda u sjevernom dijelu hladi, tone, i ta voda obogaćena kisikom zapravo skrbljuje Jabučku kotlinu i dublji dio Jadrana. Kad su jako hladne zime, onda oborine koje dolaze na zemlju se zadržavaju u obliku leda i snijega i ne dolaze direktno rijekama u Jadran, nego čekaju proljeće, ono što bi se reklo, a voda u Jadranu se hladi i postaje dovoljno gusta da je potonula. U zimama koje su blaže, oborine dolaze u obliku kiša i brzo se izliju u more. Dolazi do laganog zaslađenja sjevernog Jadrana i onda u tom slučaju ta voda puno sporije tone, pa duboki Jadran dobije manje količine vode. A bitno je to za cirkulaciju i za obnovu gornjeg sloja Jadrana s vodama iz dubine, koje onda donose hranjive soli i povećanu produkciju. Ali jednako je tako važno i za pojedine borealne vrste koje su zaostale u Jadranu, kao što je na primjer škamp i oslić, koje normalno žive u sjevernom Atlantiku. Ovdje su prema teoriji koja je prihvaćena, zadržale su se iz vremena ledenog doba. I upravo zbog ovog režima Jadrana one su tu i opstale. Ove tople zime su prijetile njihovom smanjenju populacije, broja ili možda čak i nestanku dugoročno. Poslije leda dolaze oslići i škampi. A kad opet zatopli na naglo pa nam stigne topla morska struja, eto i ogladnjelih riba u potrazi za mamcima. To je kao da je neko otvorio vrata. Neka je riba dolazi, jednostavno dolazi. To je jako lijepo. Što god je hladnije, riba je gladnija, manje se kreće. Jako će gladna biti. Eto, dovoljno pogleda na snježne oblake i s vedrije strane. A vedriju stranu leda otkrili su Saljani koji vrijeme, ili bolje reći nevrijeme na otoku, krate gradeći ledene skulpture.